predstavljaju ekipe. Pozdravimo ih svi zajedno jednim velikim pljeskom. I vjerujem da nas očekuje vrlo, vrlo dobra nogometna predstava. Uživajte! Broj dvotijeg i broj sjeke malo. Thank you.
43. minuta, smanjenje rezultata domaćina. Zvonitak je postigao igrač sa brojem 13, Zvonimir Panić.
četvrte hrvatske nogometne reprezentacije za Ruska kluba Nedelišće i gostiju Hrvatskog kluba Zimorenski Zimorenski na pretekle. Vjerujem da ste prisustvovali zanimljivoj i nadam se punoj golova učastnici. Na kraju pobjeda bodova.